zastupnik Nino Raspudić. Izvolite. Čega se pametan stidi, time se budala ponosi, izreka koja nam je svima poznata. Mogli bismo je dopuniti jednom koja kaže čega se čestit srami, kvaran se time ponosi. I doista da bismo spoznali čovjeka, nije dovoljno vidjeti samo čega bi se on posramio, nego čime se busa u prsa kao svojim najvećim uspjesima. U slučaju predsjednika vlade Andreja Plenkovića, to je ulazak u euro i Schengen i nabava Rafala. Srljanje u euro u situaciji najveće inflacije u EU rezultiralo je dodatnom inflacijom i to ne treba objašnjavati, građani su to osjetili na svojim džepovima. Schengen se pretvorio u jednu lakrdiju, evo danas ponovo Njemačka diže granične kontrole, već imamo i policijske kontrole u Sloveniji, a ono čemu se možemo nadati u tom zajedničkom prostoru je redistribucija ilegalnih migranata koje ćemo dobivati nazad one koje ovdje registramo pa ćemo ih morati silom čuvati ili plaćati penal, spominje se cifra na službenim sastancima u Briselu, 20.000 eura po glavi. Što se tiče nabave Rafala, svi zrakoplovni stručnjaci s kojima smo razgovarali složili su se da su to izvrsni avioni i da je jako dobro što te avione nabavljamo, ali isto tako da se ne bi pogriješilo ni da smo se odlučili za fantome. Odlukom da kupimo Rafale, dakle da milijarda eura ide u smjeru Francuske, tobože smo sklopili nekako strateško partnerstvo s Francuskom, a to se vrlo brzo nakon postizanja sporazuma moglo vidjeti u Bosni i Hercegovini, gdje je francuska ambasada zajedno s Njemačkom i još niz ambasada javnim priopćenjem izašla u kojem su pritiskali visokog predstavnika da ne bi slučajno donio odluku koja ide u korist Hrvata. Toliko dakle o strateškom partnerstvu s Francuskom koja direktno radi protiv političkih prava Hrvata u Bosni i Hercegovini. No sada se javio jedan drugi problem. Odluka o nabavi novog borbenog zrakoplova donesena je kasno, zahvaljujući nesposobnim ministrima obrane, a sada se kao predizborni trik zakašnjela nabava Rafala pokušava prikazati kao uspjeh vlade. Pri tome se ne spominje sramotna, skandalozna činjenica da će Hrvatska, dok Rafali ne dođu u funkciju, morati prepustiti čuvanje hrvatskog neba Mađarima i Talijanima, što znači da de facto prepuštamo suverenitet hrvatskog zračnog prostora našim susjedima. Iako se kao datum predaje spominje sredina 2024. poznajući stanje u oružanim snagama i kontinuirano zanemarivanje zrakoplovnog kadra, zaočekivati je da ćemo suverenitet u zračnom prostoru morati predati već krajem ove godine. A kao razlog ove sramotne i ponižavajuće odluke navodi se istek roka trajanja MIG-ova, što je tek djelomična istina. Ako znamo da su MIG-ovi na remont u Ukrajinu poslani 2014. gdje im je rok uporabe produžen za 10 godina, te činjenicu da je prvi avion s remonta vraćen i uveden u operativnu uporabu sredinom 2014. a posljednji sredinom 2015. kako je moguće da svim avionima rok uporabe istječe nakon 9 godina, a ne nakon 10? E pa sve je moguće kad imamo potpuno nesposobnu vladu koja je važnije govoriti loše o prethodnoj vladi nego čuvati hrvatsko nebo. Naime, kako bi prikazali da je taj posao s remontom MIG-ova bio loš, od 12 aviona koji su došli iz Ukrajine, 4 aviona su odmah stavljena izvan uporabe, tvrdeći da remontna dokumentacija je krivotvorena, čime je za 1/3 smanjena operativna sposobnost borbenih zrakoplova. Dakle, ta 4 aviona uopće nisu korištena, da pače s njih su se skidali rezervni dijelovi koji su se stavljali u ovih 8 kad je bilo potrebe. Ta odluka do dan danas nije razjašnjena. Tko je kriv za to? Da stvar bude još gora, pored toga što je ova nesposobna vlada uništila sposobnost borbenog zrakoplovstva i zakasnila s nabavom Rafala, oni su godinama zanemarivali vojne pilote i zrakoplovne tehničare. Tako da smo dovedeni u situaciju da i pored toga što smo kupili Rafale, na njima nema tko letjeti, a još ih manje tko održavati. Za taj nered u zrakoplovstvu će se morati pobrinuti neka druga vlada koja će stati do Hrvatske vojske i očuvanja suvereniteta Republike Hrvatske. Kad su Zagorca pitali boji li se rata, Zagorec je rekao ne bojim se rata, samo nek nebu oslobođenja. Tako bi se moglo reći za Plenkovićeve neuspjehe. Nisu problem neuspjesi ove vlade, naše buduće vlade to sve mogu ispraviti, ali sačuva nas Bože Plenkovićevih najvećih uspjeha, uključujući ovaj u kojem će hrvatsko nebo na barem godinu dana ostati nepokriveno, to jest pokrivat će ga
drugi. Gospodin Milanović Litre, Klub zastupnika Hrvatskih suverenista. Izvolite. Hvala vam poštovani predsjedavajući, poštovane kolegice i kolege. Želim današnji slobodni govor skrenuti na jednu temu koja se zapravo odvija od zadnjih desetak dana. Zapravo povod je bio prekjučerašnji govor od kolegice Jeckov, koja se nije direktno osvrnula na mene i moje izjave, no za one koji ne znaju, htio bi objasniti o čemu se točno radi. Naime, 5. listopada sam objavio i poslao priopćenje medijima u kojemu sam kritizirao održavanje fetiš festivala na dan sjećanja Vukovara i Škabrnje, a koju podržava ekipa iz Možemo, zajedno sa predsjednikom Tomaševićem, sponzoriraju to sa nekih 1000 eura. Prošle godine je to radila HDZ-ova vlast, odnosno HDZ, odnosno potpredsjednica, ako se ne varam, HDZ-a, Nina Obuljen-Koržinek, preko Ministarstva kulture. Znači, fetiš festivali su postali kulturna baština Republike Hrvatske i očito imaju razloga biti sponzorirani i financirani od strane države. Sljedeći dan, udruga koja je zadužena za organiziranje istog festivala je otkazala taj festival i hvala Bogu neće se održati na dan koji bi trebao biti dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje, no veća problematika od same te činjenice, jer znamo da njima to nije previše bitno, je činjenica da je to financirano novcem hrvatskih poreznih obveznika, ljudi koji su teško zaradili taj novac, a očito vidimo da se troši na svakojake festivale, odnosno događaje koje oni smatraju da su kultura. E, nakon toga, 13. listopada, također jedno državno financirano glasilo, ovog puta Srpske nacionalne manjine Novosti, objavilo članak koji se zove Sado Marko. I sad, meni je to bilo simpatično, oni su se zakačili za tu odgodu i za sve što smo napravili da bi se odgodio sam festival, čemu smo uspjeli. No, zanimljiv narativ koji smo mogli pročitati u tom članku, a to je bilo otprilike kao da slušamo Andreja Plenkovića tijekom aktualca u kojem se spominje mojih 19 glasova na parlamentarnim izborima, iako on ima svu ovlast da promijeni te zakone koje ako mu ne pašu, ako nisu u skladu s nečim što bi trebalo biti po pravilu, ajmo reći, ili po nekakvim normama. Onda dalje možemo naravno slušati, ja bih rekao, granično vrijeđanje mene osobno, ali i grada Vukovara, kojeg se stavlja u kontekst fetiša desnice da je jedino Hrvatima, odnosno hrvatskoj desnici, potreban taj grad i taj datum obilježavanja, što uistinu smatram sramotnim, da iko to može napisati. No, ono za što sam se ja zapravo osvrnuo nakon tog objavljenog članka je jedna objava koja nije dobila nekog medijske pozornosti, no očito je kolegica Jeckov ju pročitala i odlučila se reagirati na nju. Naime, ja sam argumentirao da ne, nije samo potreban Hrvaticama i Hrvatima koji se smatraju da su desnog svjetonazora, nego potreban svima, svima nama Hrvatima, da znamo koja je žrtva podnesena za našu slobodu i za sve ovo što danas imamo. No, tu sam se dotaknuo još jedne ključne teme, a to je odgoj mladih, odnosno obrazovanje, gdje u Vukovaru imamo situaciju gdje se događa autosegregacija djece, od vrtićke dobi pa sve do osnovnoškolske, gdje se 10 djece na autobusnoj stanici, od njih 10, 7 se odvaja i odlazi u drugu školu, a 3 ih ostaje i čekaju bus za srpske škole, razrede ili slično. Ja osobno smatram da je to veliki problem što se tiče hrvatskog društva, što se tiče suživota. Mi ne možemo imati suživot u Vukovaru dok god imamo politike koje dijele djecu od najranije dobi. Nastavno na to, jučer se održao odbor za ljudska prava i prava nacionalnih manjina. Pučka pravobraniteljica je tamo spomenula problem segregacije romske djece u Hrvatskoj, prije svega u Međimurju, i to je dokumentirano u njezinom izvješću. Što sam ja pitao, u čemu je zapravo ključni problem kod te segregacije, što zapravo tu najviše šteti toj djeci? I naravno, odgovor je bio ta društvena
raspodjela, odnosno razlaz koji se događa kada se stvaraju posebni razredi romske djece, posebne škole romske djece, ali za jedne je to pravo, kao što je to za srpsku nacionalnu manjinu, a za romsku nacionalnu manjinu je to problem. Pa se svi moramo sad zapitati kome je u stvari u cilju da mi imamo takav obrazovni sustav u kojem se radi autosegregacija u Vukovaru. Hvala.